vas dani očekuju, izazovni, nepredvidivi, stresni, na koje ćete moći odgovoriti jedino stečenim znanjem, predanošću i ljudskim kvalitetama koje imate. Generacije prije vas završile su ovu školu u puno povoljnijim uvjetima, ali vašu čvrstu odluku da časno služite našoj domovini i građanima nisu pokolebali ni potres, ni pandemija izazvana koronavirusom. Postignutim rezultatima. I neka vas na vašem putu prati duh profesionalizma i časti, a tijekom zadaća čuva naš nebeski zaštitnik Sveti Mihovil. Hvala i domovini vjerni. Hvala domovini vjerni! Stojimo danas na mjestu na kojem se pred 31 godinu stvarala povijest obrane novoosnovane neovisne Hrvatske države. Ovo je dakle mjesto rezervirano za ljude koji su željni i spremni činiti velika plemenita djela za dobrobit svih. Ja sam uvjeren da ste i vi takvi ljudi, kao što su to u svoje doba bili prvi hrvatski redarstvenici. Karlo Iljazi, odjel 8. Mario Petrić, odjel 14. Darija Matagić, odjel 15. Posebno zahvaljujemo voditeljici policijske škole, magistrici znanosti Renati Odeljan, svim nastavnicima, voditeljima obrazovnih skupina, rukovoditeljima i uslužnim djelatnicima Policijske akademije na nesebičnoj pomoći u stjecanju znanja i iskustava. Prisežem da ću kao budući policijski službenik Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske štititi Ustavom utvrđeni pravni poredak i braniti teritorijalnu cjelovitost Hrvatske države. Prisežem! Prisežem da ću u svakoj zgodi, pa i u slučaju vlastite pogibelji, čuvati živote, osobnu sigurnost i imovinu građana Hrvatske. Prisežem! Prisežem da ću savjesno, odgovorno i profesionalno izvršavati službene zapovjedi, čuvati službenu tajnu, poštovati prava čovjeka i štititi dostojanstvo svake ljudske osobe.